obaveo smjer dole. E kako smo vala imali vlast i najbolji gradonačelnik dobio nagradu čovjek. Nek se ne ljuti što sam rekao čovjek, hajde kako god hoće. A milijardu maraka potrošio za mandat budžetskih sredstava. Zamislite, milijarda maraka. A napravio sam 100 video priloga o katastrofalnom stanju po cijeloj Tuzli. I rubnim i urbanim mjesnim zajednicama. O klupama iz kojih odozdo vire zarđali oštri šarafi gdje možete dobiti sepsu. Umrijete od toga. Stradate. Do ovakvih znakova kojima je obavezan smijet dole. Dakle, ko će da podrži ovo što je radio? Jel nije radio? Bivši gradonačelnik i njegov tim kaže izvuko najbolje da bude on sad kandidat iz SDP-a. E, glasajte za njih pa ćete imati obavezan smjer, saradnik će pokazi, do. Ako hoćete da živite normalno, bez ovakvih stanja, nema vama druge. Izaći na izbore. Ste iz simbolika ovog znaka, ono, pravo pa dole, što bi se reklo, mi gotovo više nemamo kud. Doveli su nas do dna, do tla. Hoćemo ostati na dnu i ići dole. Ili ćemo se uspraviti, od mene više ne zavisi, ja sam sve uradio. Pa gledajte malo, evo ja ću malo šutiti. Šutje treba da bude sad mnogo više od riječi. Imate priliku glasati ili kako vas usmjerava vlast, dole ili za mene.